to jedan od onih tradicionalnih božićnih kolača koji se jako često može naći u svim bilježnicama, receptima naših baka i mama. I može se napraviti na nekoliko različitih načina, a onaj možda najtradicionalniji za koji ja znam od kad sam bila mala i po kojem ga je moja mama radila je medina pita sa korama, naravno, koje ide med, nešto malo svinjske masti, a krema se radi sa pšeničnim grisom. Bok svima, ja sam Sandra Gašparić i dobrodošli u Reci Peci kuhinju. Ako volite fino jesti i kuhati u provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Reci Peci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Reci Peci video receptima. A idemo mi sada iskuhati ovu našu medenu pitu. Nećemo je kuhati, nego ćemo je peći. Za medenu pitu moramo pripremiti jednu posudu u kojoj ćemo za kore, za početak, morati otopiti masnoću. Znači, rekla sam u startu da koristim dio svinjske masti i dio maslaca. Stavit ćemo ovdje i med, znači medena pita, bez meda ništa. Znači, idu nam naravno 4 žlice meda. Med može biti bilo koja vrsta meda, znači ako stavite tamniji med, na primjer od kestena, onda će vam i kore biti tamnije, pa evo imajte na umu i to. Ja ovaj put koristim cvjetni med i nekako mi je taj cvjetni livadni možda i najdraža vrsta meda. Dodat ćemo svu predviđenu količinu šećera, vanilin šećer, sve točne namirnice napisat ću vam dolje u opisu ovog videa. I mlijeko. I sada ćemo to staviti na vatricu da se polako prvo otopi, a mora onda dobro i prokuhati. Nakon što nam je ova medena smjesa ovako fino prokuhala, moramo dodati i ostale sastojke, znači da bismo umjesili kore. S obzirom da ću ja svoje kore za početak raditi prvo u kuhinskom stroju, a onda nastaviti miješati rukama. Iz tog razloga evo i prebacujem ovaj prokuhani dio u ovu posudu u kojoj ćemo za početak početi raditi te naše kore. Ovo je prilično tekuća masa, znači i dosta je sad toplo, naravno, s obzirom da se sve skupa kuhalo. Dodat ćemo brašno. Lagano ćemo ga samo spojiti sa kuhačom i to iz razloga kako bi se malo spustila temperatura, jer ipak u ovo ćemo naše tijesto dodati i jedno cijelo jaje, a ne želimo da nam se to jaje odmah onako skuha kako bi došlo u sve ovo vrelo. Soda bikarbona je ovdje da bi se kore onako fino digle i raširile prilikom pečenja. I prstohvat cimeta, možete i ne morate, ali evo lijepo paše u medenu pitu pa ga je dobro staviti. I naravno jedno cijelo jaje. Sada ćemo ovo sve skupa, kako sam rekla, prvo izraditi malo mikserom, a nakon toga ovdje na radnoj površini. Sada kada smo sve sastojke ovako lijepo izradili za početak mikserom, puno je lakše dalje raditi sa tijestom. Moramo ga naravno premijesiti malo rukama. Pripremite si naravno ovako malo brašno sa strane kako biste si pobrašili radnu površinu na kojoj se ovo sve skupa mijesi. I budite spremni na to da je tijesto još malo toplo, zato što smo ipak stavili onaj prokuhani dio u njega, ali upravo ta toplina napravit će to da puno lakše razvaljamo tijesto. Znači, premjesimo ga rukama dok ne postane baš onako potpuno glatko i podatno na dodir. Kada smo tijesto malo premjesili, oblikujemo ga ovako u malo deblji valjak i podijelimo na 4 jednaka dijela, jer imat ćemo 4 kore. Ove dijelove s kojima trenutno ne radimo odložimo ovako na stranu, svakako si malo pobrašnite prvo dasku na kojoj radite kako se to sve skupa ne bi zalijepilo. A ovaj prvi dio tijesta, prvo malo rukama idemo oblikovati u nekakav što više pravokutni oblik, zato što ćemo ga na pravokutnu formu i razvaljavati, znači bit će onda puno lakše. Radnu površinu, prvo se naravno dobro pobrašni, pobrašnimo naše tijesto i od gore. I sada uz pomoć valjka ga lagano krenemo razvaljavati. Kada smo tijesto razvaljali, ne još do kraja, znači pripremite si papire za pečenje. Kako bi vam sve kore bile baš onako jednake veličine, znači uzmete papir za pečenje i iskrojite ga na veličinu koju u stvari želite. Ovo je veličina nekakvog prosječnog lima za pečenje. I onda si sve te papire lijepo tako iskrojite i ovaj mali dio razvaljenog tijesta prebacimo na papir. Mogli bismo tijesto odmah početi razvaljavati na ovom papiru, ali papir voli kliziti po ovoj ranoj površini, pa sam ja pokazala način na koji je meni to najlakše napraviti. Prvo ga malo na daske razvaljati i onda nastaviti na papiru. Znači, cilj je razvaljati tijesto da bude jednake veličine kao ovaj papir za pečenje koji smo izrezali.
kojim slučajem tijesto razvaljali malo preko ruba ovog papira, ništa zato, pomozite si nožem i uklonite te rubove koji su ostali onako neuredni, jer kore će puno ljepše izgledati ako se ovako lijepo obrežu prije pečenja. To je to. Šta nam sada treba? Treba nam jedan veliki lim za pečenje na koji ćemo odložiti ovu koru kako bismo imali mjesta za napraviti druge. Prije nego što uopće krenete oblikovati ove kore za medenu pitu, svakako se sjetite upaliti pečnicu. Ona mora biti zagrijena na 180 stupnjeva. Kore kada smo razvaljali, moramo ih ispeći. Najlakše će se ispeći na preokrenutoj strani lima. Na preokrenutoj strani iz razloga, zato što kore kada se ispeku budu jako onako osjetljive i delikatne i ne smijemo ih vaditi baš onako iz lima kao što bi inače vadili biskvite, a sa lima ovako sa naopake strane jednostavno će samo skliznuti nakon pečenja. Pa idemo ih onda i ispeći. Peku se 13 minuta na 180 stupnjeva, ne smijemo ih prepeći i ne smiju biti pretamne. Krema za našu medenu pitu radi se na bazi mlijeka. U biti za početak moramo skuhati mlijeko i u njega ukuhati griz. I to griz sa vanilin šećerom, a ostatak šećera ćemo na kraju dodati zajedno sa maslacem. Znači, čim mlijeko sa šećerom, odnosno vanilin šećerom zakuha, u laganom ovako mlazu usipamo griz i naravno uz miješanje ga skuhamo. Ovo će biti relativno brzo gotovo, dovoljno je doslovno 2-3 minute da se lijepo zgusne. Čim se griz skuhao, isključimo ga naravno i moramo uz miješanje dobro rashladiti. Možete ga rashladiti tako što ga prebacite u nekakvu drugu plastičnu posudu. I svakako, naravno, sjetite se to promiješati svako malo, jer se na grizu voli uhvatiti ona korica od gore, a to ne želimo. Znači, mora biti skroz ove temperature prije nego što umiješamo maslac unutra. I evo ga, naše korice su gotove i evo, ovo je bio razlog zašto smo ih pekli na preokrenutoj strani lima. Znači, jednostavno su skliznule. Ne smijemo ih sada dirati dok se ne prohlade, jer prilično su mekane i ne želimo da se potrgaju. A kada se malo budu rashladile, stavit ćemo ih lijepo jednu na drugu, maknut ćemo sa njih papir za pečenje i one su spremne za premazivanje kremom koja se u ovom trenu hladi da bismo ih mogli završiti i na kraju krajeva dobiti i predobru medenu pitu. Prvi dio naše kreme potpuno se rashladio i postala je prilično čvrsta i upravo takva i treba biti. Idemo mi sada dalje. Treba nam maslac s ove temperature i treba nam šećer u prahu. I sada ćemo za početak lijepo ovako mikserom spojiti i dobro izraditi ovaj maslac sa šećerom u prahu kako bi postala baš onako jedna fina podatna krema. Kada izradimo taj maslac sa šećerom u prahu, dobijemo baš ovako jednu finu glatku masu. Vrijeme je da njemu dodamo ovu rashlađenu kremicu od grisa i opet naravno sve spojimo mikserom. Dobro je ovo napraviti u dva navrata kako bismo što lakše spojili. Kada su nam se kore potpuno rashladile i kada nam se ova kremica ovako fino malo stisnula sa strane, vrijeme je da završimo medenu pitu. Naravno, premazujemo svaku koru. Kremu si podijelite na 3 jednaka dijela, jer naravno 3 puta ćemo premazivati, jer na ovu zadnju četvrtu koru krema ne ide, nego ćemo je samo posipati od gore sa šećerom u prahu. Znači, kremu rasporedimo i razmažemo je preko cijele površine ravnomjerno. Preko tog prvog sloja kremice stavljamo naravno drugu koru, lagano dlanovima pritisnemo kako bi se to lijepo onako spojilo i premažemo sa drugom trećinom kreme i naravno to isto napravimo i sa sljedećom još jednom korom. I završavamo sa ovom zadnjom koricom, lijepo stavimo od gore, opet lagano pritisnemo sve dlanovima kako bi se fino ovako spojilo. Tako. Rekla sam vam da zadnju koru nećemo premazivati sa kremom, zato što jednostavno to se tako ne radi. Uvijek je moja mama ovo radila ovako, pa vam ja prezentiram upravo taj njezin recept. Ovaj kolač ćemo sada pustiti da se dobro rashladi, da se sviti, sastaviti lijepo prožnu, a najbitnije od svega da kore opuste. Znači, medena pita će biti najbolja sutra na večer, znači dobra 24 sata da ovako odstoji, pa tek onda je fino rezati na one njezine karakteristične prutiće. Možete naravno nakon toga cijelu izrezati, pospremiti u kutije i lijepo poklopljeno imati do onog trenutka kada budete htjeli poslužiti. A kako bismo bili sigurni da će se ove kore ovako fino priljubiti, dok se ona bude ovako hladila i stajala, opteretit ćemo je sa nekom težinom. Nemojte sad baš
puknuti na nju nešto jako, jako teško. Biće dovoljno, pa evo ovako, jedna, da vidimo ovu, pa evo, dvije knjigice. I to je to, naša medena pita je gotova. Iako moram priznati, ja nisam veliki ljubitelj medene pite, jednostavno nisam, više sam sklonija nekim kremastim kolačima ili onima baš potpuno suhima. Ali moji klinci obožavaju ovu medenu pitu, pa i moji dragi. I hoćeš, nećeš, ja i moram napraviti s vremena dvije medenu pitu, jer stvarno volim im udovoljiti. Ono što je neosporno je da je ovo stvarno jedan jako, jako jednostavan kolač. Prilično brzo to sve skupa bude gotovo, za razliku od nekih kolača u kojima se rade kore, ne znam, kao što je mađarica, ili od nekih drugih prhih kolača za koje morate čekati da tijesto odstoji u hladnjaku pa da se razvaljava. Vidjeli ste i sami, ovo se sve radi odmah, kako se umjesi, tako se razvalja, ispeče se i taj trend je gotovo. A na kraju krajeva stvarno ga ima dosta. Pišite mi ljudi u komentarima kako vam se svidjela ova moja medena pita, ako ste radili po mom receptu. Svakako mi evo, napišite svoje komentare na koji način vi radite svoju medenu pitu, jer znam da stvarno recepata ima jako, jako puno i zanima me kakvi su ti vaši recepti. To je to, budite uz recipeci neki sljedeći put i vidimo se.